个东西。Svi imaju isti imidž, isti motor pistola. Thank you.
sam bobina, dokako da smo svi tu, osim njega sa vas. Ali dozvolite da samo dvije riječi da vam kažem od prilike scenarija večeras rješavanja koje je kao ovako počelo. Uskoro ćemo imati prezentaciju njegove nedavno izašle fotografije u izdanju Prosvjetne iz Zagreba. Eksponatima koji predstavljaju dio uspjeha Stevena Lovina, koji je vjerojatno to isto stoji. Ovu novu lijepu i u svakom slučaju zanimljivu knjigu. Autor kojega monografiju ili album predstavljamo danas je jedan od veoma poznatih svjetskih fotografa, suradnik najuglednijih svjetskih fotografskih i modnih revija, poput Foto, Zuma, Progreso Fotografico, Voga. On je ujedno član Fotokluba Split, pa i to obrazlaže ovaj čin promoviranja njegove fotomonografije u našem gradu. Stefan Lupino ili Ivan Lepen iz Varaždina je. Krenuo je najprije u Zagreb, a zatim potaknut nemirom i željom za aktivnošću i za samodokazivanjem, otisnuo se u svijet, u neizvjesnost, u avanturu. 1972. odlazi u Rim, 1977. u London, 1980. u New York, gdje je našao sredinu koja je najbolje odgovarala njegovom nemirnom životu i stvaralačkom radu. Bavio se u tim lutalačkim godinama svim i svačim. Karateom, izbacivanjem iz disko klubova i službom tjelohranitelja, studijem glume, statiranjem i glumom, bio je fotomodel, maneken i konačno kao renomirani i traženi fotograf jedna od istaknutih ličnosti njujorškog, umjetničkog, pogotovo noćnog života. Fenomen Stjepana Lupina iznenađuje naročito znademo li da je on fotografiju samouk, bez tečajeva i škola, bez autora, bez uzora i postupnog usavršavanja. Fotografski aparat uzeo je u ruke prvi put tek prije 3 godine, zamijenivši prijateljicu na snimanju za Vogue u Veneciji. Njegov dalji uspon u svijetu fotografije, mode i žurnalizma bio je vrtoglav. Nas ipak u prvom redu zanima ono što nam Stefan Lupino pruža svojim fotografijama, odnosno ovim lijepo opremljenim albumom Fotografija Akta. On izričito proklamira novi fotografski stil, kako sam kažem. Stil koji se odriče svake tradicije i svakog iskustva na tom polju. Svakog uzora i gotovo čitave dosadašnje prakse na polju takozvane umjetničke fotografije Akta. Njegov stil u prvom je redu odraz života i duha suvremene mlade generacije. To je njegova glavna značajka, a ujedno i glavna vrednota. Ranije je fotografija ženskog akta najčešće predstavljala erotski izazov dočaravanja nečeg rijetko dohvatljivog, više snatrenja nego realnog života. Modeli su snimani u izazovnim stavovima, s izazivajućim velovima, u slikovitim ili ekstravagantnim ambijentima. Novi pak modni trend fotografije u takozvanim muškim magazinima zašao je u vode pornografije, anatomskog isticanja onoga što je do tada bilo tabu, zalazeći najčešće u neukus i odbojnost. Lik suvremenog mladića ili djevojke nije, međutim, ni sentimentalno romantičan, ni opsjednut pornografijom. On je u prvom redu jednostavan i realan, bez velikih ideala, ali i bez velikih razočaranja, onakav kakav se zatekao u ovom današnjem svijetu meteža i suprotnosti. Takav lik je i Lupinov akt. To su modeli, ni lijepi, ni ružni, ni naročito privlačni, ni birano odbojni, modeli snimani bez odjeće, bez nakita i šminke, bez malograđanskih lažnih osmijeha ili zavodničkih pogleda, bez ugođajnih pozadina i ambijenata. Tijelo nije više dio okoline, već samostalni motiv i samostalna vrijednost. Ono nije predmet želja, već odraz realnosti. Realnosti lika i duha. Lupinovi ženski aktovi su razgoličeni i otvoreni, ali nikada nisu vulgarni. Oni nemaju lažnog stida, ali namještene erotike. Očito je da posjeduju stanoviti erotični naboj, ali on je jednostavan, nenamješten i nenametljiv, kao što je jednostavna i autorova tehnička oprema pri radu, koja se sastoji od aparata s jednim objektivom, od jednog reflektora od 1000 vati i neutralne pozadine. Lupinove fotografije ženskih aktova, rijeđe i muških, izbjegavaju nametnutu poetičnost, bojeći se sentimentalnosti,
ipak je stanovita poezija prisutna, osim u popratnim stihovima starih istočnjačkih pjesnika i u nekoj diskretnoj tuzi i osamljenosti što se odražava na tim likovima. Umjetnička fotografija akta temeljila se do sada uglavnom na antičkim principima savršenog tijela i estetike kompozicije. Očito je da se Lupino potpuno udaljava od tisućljetnog kanona ljepote i sklada. Svaka njegova fotografija zasebno neće moći podnijeti strogi sud estetske analize, pogotovo ne one shvaćene u duhu Milovske Venere i tradicionalne estetike. Ali novost i vrijednost Lupinove fotografije ni nije u svakoj pojedinačnoj, nego uopće i glavna vrijednost Lupinove fotografije je u njegovoj općoj i svestranoj aktivnosti i u prvom redu u njegovom jedinstvenom i danas u svijetu prepoznatljivom i priznatom imidžu. Možemo čestitati i autoru fotografija i izdavaču na ovom djelu. Internacionalni grad. Mislim, po mentalitetu ljudi.
Mišiću. Da li vas to čini da dolazite svake godine? Prije, nisam ni mislio da ću me najljepši grad, zato mi svi reći moji burgeri zamjeraju. Dobro, ove ponude koje postoji u pojedinim gradovima, da li one nailaze na vaše potražnje, investicijski sposobni potražnje? Ne, ja kad dođem dobro, ja se osjećam kao stranac, kao da sam nekako tamo revijer, se ne osjećam kao da sam nekako slavio. Za razliku od Splita, Turističkog savjeza, jako mi je to drago čuti. Dozvolite da prije nego predam lupina, kako to dobro zvuči, medijima, da mu uručim jedan statut grada Splita iz 1350. godine kao sadašnji i budući građaninu Splita. Sam ili sam odel u Petrovsko samo? Hvala puno. Sam od dan. Ili još mi je pođeš. Nakon jedne pauze koje predlažem, a koju će nam lijepo učiniti Dalmacija vino sa svojim domovom i konosom, Premijem, Hamilton i sa Kuba Libre, predlažem vam da pogledate ove izložene fotografije koje su definitivno ovdje na prodaju, ne u korist Lupina, nego u korist jedne gradske manifestacije, a to je akcija Pokrajinski turistički savez koji investira prvi ulog u akciju za pokretanje inicijative za izgradnju fontane na Rivi. U sljedećih pola sata od sada za eksponate koji su izloženi, a kojih se zima kreće od 2,5 do 10 starih miliona, predmjenjeće će biti ovdje na ovom aukcijskom stolu i nakon toga vidjet ćemo koliko postoji interes za jednu fotografiju kako više kandidata u Podnice i Podnice. Uradit ćemo jednu malu aukciju. Eto, želim vam sretnu novu godinu i prijatno
kao što se to zdravlje, sad ćemo ima reći nešto više o njoj. Isto tako ima onoga ko poklanja i onoga ko dobiva. Reci, na što te ovo posjeća? Stavno na izgubljenje ljubav. Otakli Sveti Jeronim i zapravi se na čak.